možemo se u gradu podičiti da smo uistinu grad i ljudi svojim građanima i gostima sigurnost i nadam se da će tako biti u budućnosti. Naravno da ovom trenutku govoriti o statistici nije utješno, jer smo svi pod psihozom i pod velikom traumom događaja koji je uistinu nezabilježen u zadnjih nekoliko desetljeća, koji nas je na par sati vratio u trenutke kada se nismo odmah osjećali širitim gradom i u vremenu kada bismo htjeli ostaviti za sobom. Kao što sam malo prije rekao, po svim statistikama, grad Split i Splitsko-dalmatinska županija su unatoč velikom broju turista i gostiju i dalje među onima koji ubjedljivo vode sa najmanje kaznenih djela. U gradovima zapadnih demokracija koje gledamo kao uzore, stopa kriminaliteta je na puno više razini. No, ne trebamo zatvarati oči. Ne trebamo se ohrabrivati time što nismo među najboljima. Svaki obračun, a pogotovo ovako brutalan koji se dogodio u subotu, nas mora zabrinuti i potaknuti na preispitivanje i djelovanje svih onih kojima je to posao. Možete samo objasniti zbog čega vi imate to ekskluzivno pravo da ste vi kao prvi objavili? Mislim, ne bi li policija trebala odgovarati svim Splićanima, a ne vama kao prvom čovjeku grada? Ja ću ponoviti još jednom. Informaciju koju sam dao, dao sam u svrhu davanja i puštanja mira na gradske ulici. Dao sam je sukladno informaciji koju sam dobio i imao svo vrijeme, sa svo vrijeme bio u kontaktu sa odgovorom. Vi vrlo dobro znate da policija ima stroge i zakonom propisane procedure terminologije kada, što i kako može kazati. Interesi svi od nas, mir na gradskim ulicama. A znaš ste vi preuzeli taj dio ovo? Zbog toga jer mi je u interesu, ono što sam rekao nekoliko puta, sigurnost građana. Ono trenutka kada imate informaciju koja je putem nekih medija bila puštena, to je da počinitelj voda s oružjem u ulicama, ulači se strah među ljude. Da bi se ljudi smirili, treba s njima podijeliti informaciju da je opasnost prošla. Gdje prestaje vaš posao, gdje počinje posao? Jedini interes je bio interes vraćanja mira na ulici grada Splita.